Nadan Vidošević i službeno je objavio svoju kandidaturu za predsjednika Republike. Večeras je s nama u studiju. Dobrodošli. Zašto ste vi najbolji izbor za predsjednika? Kažite nam svoje tri kvalitete. Ja svoje kvalitete neću vam kazati ni jednu. Zašto? Iz jednostavnog razloga, to drugi moraju prepoznati. Ono što vam mogu kazati zašto idem na predsjednika Republike, to ću vam rado kazati. Kad je bilo teško, kad je bilo tvrdo, kad je država tek trebala nastati, kad se trebala braniti, bio sam u politici. Nakon toga, kad to više nije trebalo, vratio sam se gospodarstvu, sad je zemlja ekonomski ugrožena i hoću ponovo politiku. Rekli ste da računate na svakog birača u Hrvatskoj. Prema našoj anketi od ponedjeljka, dakle prije nego ove vaše službene kandidature, dobivate 12%. To nije loše. Treći ste. Kako planirate preskočiti Josipovića i Hebranga? Prije svega ne mislim nikoga preskakati. Sa 120 kila je bilo, teško bilo koga preskakati. Da ne bi palili na nekoga. Da. Ono što želim ključno vratiti, ljudima osjećaj da od svoga rada mogu živjeti. To je temeljna vrijednost. Sve ove godine, koristeći gotovo 90 milijardi eura koji su došli iz Europske unije prema Hrvatskoj, dakle od 96. do danas, mi smo se naučili da neko drugi zarađuje novce, a neko ih opet za naš račun redistribuira ljudima. I dobri su oni koji redistribuiraju tuđe novce, a nisu dobri oni koji zarađuju mukotrpno novac. I to je zapravo ključna poruka. Ljudi moraju početi vjerovati u sebe. Pojedinac ne znači ništa. Pojedinac naravno na čelu može usmjeravati, ali svi zajedno, jednostavno, svaki građanin mora osjetiti se u ovoj zemlji da ima jednake mogućnosti. I to je zapravo ključno. Vaša kandidatura je izazvala burne reakcije u suparničkim taborima, pa pogledajmo prilog. Prije nekoliko mjeseci kao gost kod predsjednika, za nekoliko mjeseci nada se postati predsjednikom. Na početku utrke izbačene iz stranke u kojoj je proveo 20 desetljeća. Stranka ima i može imati samo jednog kandidata. Statut jasno kaže tko ne poštuje odluke stranačkih tijela, ne može biti član stranke. Dojučerašnja stranka Vidoševića se ne boji i vjeruje samo u Hebranga. Ne bojim se ničega, naprosto kampanja je kampanja. Kao što vidite, bit će jako puno kandidata. Korijenite promjene koje mi trebamo traži osobu koja nije bila stup sustava koji treba mijenjati. A on je to bio? Pa apsolutno, bio je ministar, radio je na pretvorbi i privatizaciji. Radimir Čačić misli kako je Vidošević bio i ostao HDZ, a u ovom slučaju trojanski konj vladajućih. Vidošević predstavlja HDZ, isto tako sa svim karakteristikama HDZ-a od pretvorbe do danas, ne, uvijek sa fasadom koja pokušava biti bolja nego što je sadržaj. Njegov ulazak svi su očekivali, ali ga se ne boje. U svojoj političkoj povijesti on je zasigurno dio establishmenta, dio vladavine krupnog kapitala. Je li mu šarm prednost u odnosu na ostale? Gospodin Vidošević nije ni mlađi, ni šarmantniji od ostalih kandidata. On je tanak na puno mjesta, osim tamo gdje ni ja nisam tanak, a to je u težini. Zato nije tanak s imovinom. Kritičari misle da će morati objasniti odakle mu slike vrijedne milijune kuna ili nekoliko imanja. Ako je čovjek radio u državnoj službi od zadnjih 19 godina, recimo 19, to su uvijek plaće. To su uvijek plaće. Šta on ima, to će vidjeti se u imovinskoj kartici. Kako je stekao, ćemo vidjeti. Vidoševiću pak svi priznaju ekonomska znanja. U godini recesije može li to biti prednost? Ovisi o tome hoće li birači misliti da nam treba predsjednik ili menadžer. Tako mi Bog pomogao. A neće vam biti lako, sudeći prema ovim prvim reakcijama. Tako mi Bog pomogao, tako završava ova prisega na svečanoj inauguraciji na Markovom trgu svakog predsjednika. Vi se naravno nadate da ćete ju i vi izgovoriti. Treba će vam pomoć mnogih da biste došli do te situacije. Očekujete li pomoć predsjednika Mesića? Ja od predsjednika Mesića očekujem prije svega da bude što je bio do sada predsjednik svih građana i da na taj način okončaju ovih narednih nekoliko mjeseci svog mandata. Bi li predsjednik trebao imati veći utjecaj nego što do sada ima? Ne, ovaj ustav sasvim dovoljan. Predsjednik je odgovoran za funkcioniranje vlasti. Ova zemlja je ugrožena ekonomski i nije bitno da li će biti ekonomist na čelu Hrvatske, ali je bitno da bude osoba koja će upravo u sad ekonomskoj krizi voditi zemlju. To je ključna stvar. I nadalje on ima tri bitne stvari. To je pitanje oružanih snaga, vojske, odnosno diplomacije i obavještajnog sustava, koji svaki u svom segmentu, kao što je ostalo praksa u svijetu, oružane snage moraju biti instrument ekonomskog rasta i znanstvenog napretka zemlje. Diplomacija je najsnažniji instrument za plasman hrvatskog proizvoda i usluge diljem tržišta, a obavještajni sustav ima dvije vrlo važne funkcije. Jedna je kontraobavještajna, dakle sučuvanje regularnih uvjeta poslovanja na domaćem tržištu, to je od sustava kontrole kvalitete pa da ne nabranjam dalje, i jednostavno tako kao i diplomacija omogućavanje lakšeg prodora hrvatskog proizvoda na globalno tržište. Na manje ovlasti, pretpostavljam, ne biste pristali.
nije to pitanje pristanka, nego se sad upravo pokazalo, pa ovo ljesto ste bili svjedoci koliko je bilo važno imati jednu čvrstu točku sustava u trenutku kad nam premijer nestane preko noći. A vi ste svjesni isto tako da je struktura političkih stranaka da to te mjere zabavljena sama sobom i svojim repozicioniranjem, pa svaki dan to vi pratite bolje nego ja. I opet zamislite da nemate točku, čvrstu točku sustava u kriznim vremenima. To bi bio velika avantura za sviju nas. Je li vam žao što vas je HDZ izbacio? Pa ne, gledajte, ja sam u HDZ-u od prvih dana. I ono što jednostavno moji suparnici ne mogu razumjeti. Mi razgovaramo o različitim jezicima. Ja sam bio direktor dviju najvećih kompanija u svojoj branši, u svom životu, ne u Hrvatskoj, nego i šire. Ja sam u politici bio onda kad je trebalo u ratu. Poslije rata sam se bavio gospodarstvom. Ja nikad nisam bio, kako se to često podcjenjuje, činovnik. Ja cijenim činovnike. Ali ja sam bio gospodarstvenik koji je itekako uvijek znao zaraditi. Novac, moja imovinska kartica će biti na mome webu, moji prihodi su u poreznoj upravi, sva moja imovina je u Hrvatskoj i ja se ne mislim nje sramiti ni povlači. Ja samo želim stvoriti mogućnosti i drugima da u ovoj zemlji od svog rada pošteno žive i ništa drugo. A zašto niste sami stupili iz HDZ-a, nego ste čekali da vas izbace? Pa gledajte, da je meni stranka bila štab kojim ja hodam, onda bi to imalo smisla spraviti velike predstave. Ja sam u toj stranci bio kad je ona bila na koljenima, kad je koalicija pokojnog premijera Račana vladala, kad sam bio jedan od rijetkih HDZ-ovaca na istaknutom položaju, ali bio sam tamo jer mi je bilo gospodarstvo, a ne stranka. I tad sam podržao HDZ jer duboko vjerujem da Hrvatska mora imati uređen desni i lijevi centar. I to je na neki način bila moja moralna obveza prema HDZ-u tada, ali to ne znači da sam od HDZ-a tražio ikad jednu izvršnu funkciju jer ja zapravo nisam nikad nimao. Sami ste spomenuli, pa ćemo se nekako nadovezati na to pitanje vaše imovine. Sad su posebno socijalno osjetljiva vremena. Cijeli život ste doista imali dobru plaću, ali dobra plaća, vjerojatno ćete se složiti, ne stvara milijunaša. Jel da? Imate brojne nekretnine, brojne umjetnine, to je poznato, a mnogi nagađaju kako do svega toga niste došli legalnim putem. Ovako, ja sam vam rekao, sve ima u ovoj zemlji, a reći vam konkretno. Na Kupreškom polju imam imanje. Kad su svi na Kupreškom polju kupovali oko hotela Adria Ski svoje nekretnine, jer su mislili da će tamo dobro špekulirati, ja sam kupio 12 km na suprotnoj strani. Danas ta moja imovina vrijedi 100 puta više no što sam ja platio tada. Jer hoćete me suditi za to? Ne, morate mi vjerovati da će ovu zemlju voditi bolje nego ovi koji su tuđi novce mašu i dijele okolo. Ja sam spreman založiti sebe, svoj rad i svoju imovinu u uspjeh ove zemlje. Neka to napravi drugi. Iako vjerojatno neće većini zapet u oko Kupres nego vila na prekrižju, ali... A zar je to nešto loše? Tu sam zemlju isto tako kupio kad su mogli i drugi. I mislim da je to bila dobra procjena. Istina Bog, tad ne moja, nego mojih roditelja, ali to je drugi par cipela. A možete li nam objasniti, odnosno možete objasniti građanima koji jednako dobro zarađuju, kako mogu uštediti za jednu vilu na prekrižju ili za jednu sliku od Bukovca? Vrlo jednostavno. Prije svega, niti svi možemo jednako zaraditi. Ja vam ne govorim o društvu koje ćemo biti svi jednaki. Mi u svakom društvu moramo sebe ostvariti u onoj mjeri u kojoj možemo, u kojoj imamo mogućnosti, u kojoj imamo znanje, u kojoj imamo sposobnosti. Ja ne očekujem da svaki čovjek ima Bukovca jer ga to ne mora zanimati. Ali, znate, da li ste vi putovali prije 15 godina po Beču, Pragu, Parizu, tražeći hrvatske slikare kad ti nisu ništa vrijedili? Ja sam odlazio i te stvari kupovao za određeni novac koji je bio prihvatljiv, ali si treba imati neko znanje uloženo, neki angažman. Nemojte gledati post festum kad nešto imate. Dakle, nemojmo bježati, ja ne bježim od toga da svaki čovjek mora imati jednake mogućnosti. Ja ne podcjenjujem, vi ćete vrlo dobro zaraditi pri plaćom koju radite ovdje. Kandidirate se za predsjednika? Apsolutno, ja se radujem da me pitate ovo. I koristim, ima zapravo prvi put priliku na to odgovarati. Ja samo hoću da ljudi koji imaju sposobnosti mogu normalno živjeti od svoga rada. Neko će imati više, neko će imati manje. Oni među nama koji nisu sposobni ući na tržište rada, oni moraju imati adekvatnu socijalnu politiku. Ti moraju biti zaštićeni. Bolesni, stari, djeca. Svi ostali moraju biti na tržištu rada, boriti se, stvarati i u krajnjoj liniji osjećati se slobodni jer su napravili nešto svojim radom. Ono što je problem Hrvatske danas, da neko nama stalno nešto dijeli našim građanima. Mi smo plaću radnika pretvorili u socijalnu kategoriju, a ne tržišnu kategoriju. Iz tog problema izlazi da su heroji danas oni koji nešto nekome dijele. Umjesto da se otvore ono što sam malo prije rekao, jednake mogućnosti, da svi imamo jednake mogućnosti, jednaku dostupnost uspjehu i onda će naravno neki uspjeti više, neko manje. To je različitost. To je različitost, ali to nas ne umanjuje u tome da imamo zajednički interes živjeti u ovoj zemlji i da stvorimo nešto što ovdje je nestalo, a to je patriotizam koji izlazi iz činjenice da volimo ovu zemlju jer ona daje najveće mogućnosti.
To je ono što američki građani osjećaju u svojoj zemlji. To mora se dogoditi ovdje. No, vi ste vjerojatno vrlo dobro svjesni da je vaša imovina točka u kojoj će vas gađati mnogi vaši neprijatelji tijekom ove kampanje, ali to ćete se vi nositi s tim. Za kraj bih vas pitao tko vam je najopasniji protukandidat i što vas čini boljim od ostalih? Nema najopasniji protukandidata. Ono što ste malo prije, ne bojim se ja prošlosti. Za mene je izazov budućnost. Hoćemo li mi svi zajedno se iz jednog mrtvila, iz jedne letargije pokrenuti prema društvu koje živi od svoga rada? Mi smo u posljednjih 13 godina živjeli sa 7 milijardi eura tuđeg novca. Ono što smo prodali čačino, što smo zadužili djecu, od toga živimo 7 godina. To se mora okrenuti, tu je suština priče. A onda ćemo, tu će izići pobjednik, ili bolje kazano, tu ću biti pobjednik ako uspijem tu ideju afirmirati. Gospodine Vidošević, hvala na gospodinu. Hvala vama puno.